godišnje i dvije knjige, te fore. A što se tiče moje pjesme koja je došla iz Beograda i mislim da krenemo svirati tvoga, možemo ga slobodno nazvati tvoga Legu, da krenemo svirati Đorđa Balaševića, ovo bi trajalo još 5 sati. Ja. Da. Znači ja ne znam odakle ono izlazi, stari moj, ja ne znam ko je ono, ko je ono rodio i ko, što je ono. Šta je ono, da. Ono pisa, ne mogu to objasniti sam sebi. Da stihovi su mu, to ti samo gledaš, stari, aj stani, nemoj više, molim te. Lomiš me na posljedku pjesma, pa to je... Jao, na posljedku, ti si uvijek znala. Ponavljam se u ovome razgovoru, ali ne možeš ti, nemaš stvarno riječi, ti ne možeš opisati koliko te neka pjesma pogodi, ko da te pozna i onda je tebi objasnio. Znaš koja je meni njegova omiljena pjesma Balaševićeva? Čaletova pjesma, to ti dobro znaš. Je, kako ne? Ne veruj mi nikad više. Da, kako ne? Zašto neven ne miriše? Bomba. Kako ne? Your turn. Your turn.